Ministar branitelja Fred Matić posjetio Sinjsku braniteljsku udrugu Patriot. Prilog iz Sinja donosi Dijana Grčić-Filipović. Braniteljska zadruga Patriot već osmi put organizira dragovoljno darivanje krvi. Bila je to prilika da svi branitelji, ali i pripadnici Torcide kao i drugi sugrađani daruju svoju krv za sve potrebite. Na poziv članova Patriota svojom nazočnošću akciju je podržao i ministar branitelja Fred Matić, koji, iako je želio i sam sudjelovati u akciji, zbog alergijske reakcije to nije mogao. O razlozima svoga posjeta nam je rekao da podržava sve plemenite akcije branitelja, još jednom naglasivši da branitelji nisu teret društva. Rado sam se odazvao ovoj akciji, rado sam pogledao usput i šta radi braniteljska zadruga Patriot. Oduševljen sam s time, to snažno podržavam i dalje ću to podržavati. A ovdje također, ovi branitelji su heroji koji su pokazali to i 90. godina i sada kada daju krv za svoje sugrađane i ono što je njima treba, što je potrebno za Sinjsku bolnicu, vjerojatno za ovu okolinu. A meni ostaje žao što zbog alergije pijem nekakve lijekove i ne mogu dati krv. Došao sam evo sa posebnim raspoloženjem da se i direktno uključim u tu akciju, ali evo, ostajemo ovdje, dajem dečkima potporu. Tako je bilo i za vrijeme rata, kad jedni nisu mogli, drugi su povukli, evo, nek to tako bude i sada. Moja politika koju ću ja voditi prema braniteljima je upravo ta, da se branitelji u svojim sredinama i šire u Hrvatskoj pokažu da oni nisu oni kakvim nekim smatraju da su to besposličari koji su na državnim jaslama, nego su to ljudi koji su i dalje korisni svojoj zajednici u okviru onih mogućnosti svojih zdravstvenih, školskih, bilo kakvih drugih da mogu pomoći svome kraju. Na naš upit da li će biti objavljen registar branitelja, rekao je da sigurno hoće, ali da za svaki dobar posao treba vremena i da se dobro i kvalitetno odradi. Za članove braniteljske zadruge ima samo riječi hvale o njihovom radu, istaknuvši još jednom da za sve buduće inicijative imaju podršku u njemu.